Dobar dan. Danas ću vam pokazati tutorial za Thiefa u Snipers vs Thieves. Uglavnom, Snipers vs Thieves je igra u kojoj ste vi bankar koji želite od drugih bankara, dok taj drugi bankar se štiti sa svojim snajperom. Ne možete ili igrati kao onaj koji krade novce ili onaj koji brani svoje novce. Ili snajper ili thief. Znači, idemo. Uglavnom ova igra još early access, ali free je na Play Store. Za iPhone ne znam. Vidite. Ja imam neke maske. Vidite? Vidite? Danas ćemo biti pliable mask, koji se zove na mom headu. Yes. To mi je najdraža maska. Pa, idemo. Samo. Ali morate pripaziti da uvijek kupite nove bugove, jer bugovi su najvažnija stvar. Kao što vidite, ja već imam najbolji bug koji mogu imati. Onda morate kupovati health fixove, jer ako ovo nemate, vjerovatno ćete prijeti usred runde. Pa. Sad ću vam pokazati. Puno ljudi zapravo igra igru. Jako je samo early, iako je još uvijek early access. Puno ljudi igra. Puno ljudi je na leader, puno klanova. Ili, kako se zove igri, kartelova. Ja sam igrao. Evo već igram tjedan dana. Malo manje od tjedan dana, ali naravno je vrlo lagana igra. Osobito za Thiefa. Sniper je mnogo teža. I kako vidite, ja sam uspio. Ali ako ste se pitali što ono pucalo, da, on je stavio poklone na nas koji su nam davali bolesti koje nas ubili. Da. Ali kao što vidite, svaki put kad ja popijem ono, ne brinite se, kad sam vam rekao, ono je totalno dječji pjenušac, dječja vodka. Ne želim hejtat djecu, dječja prava i tako dalje. Ali nije teško biti thief. Uglavnom ovisi o... Nije teško igrati. Kao što vidite, ima puno stvari koje mogu pomoći. Ovo je samo dobro da koristim. Jer ako se pitate što to radi, uglavnom kad se vi u coveru iza nečega i vi to bacite, to će izgledati točno kao vi i onda tako možete ostaviti snajpera da puca u to umjesto vas.
izdatelja. To si igram polako, uzmite konekciju. Dobra, nije loša igra. Uglavnom, igra nije teška, samo morate imati dobre gadžete i uvijek morate imati punu staminu. Pitate što će vam stamina u ovoj igri? To vam je za ono rolanje koje uvijek radim. Da, pošto ne mogu naći igru, to će biti to ovo video.